Dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz matematike za šesti razred s temom dijeljenje racionalnih brojeva. Danas ćemo ponoviti, odnosno naučiti, kako su to međusobno recipročni brojevi i dijeliti racionalne brojeve. Prisjetimo se najprije recipročnih brojeva. Riješimo zajedno sljedeći primjer. Treba izračunati vrijednost naznačenih umnožaka. Dakle, u A zadatku moramo izračunati koliko je 5 šestina puta 6 petina. Možemo li unakrsno skratiti razlomke ili pomnožiti brojnike i nazivnike i u oba dva slučaja ćemo dobiti isti rezultat. Dakle, ako pomnožimo brojnike i nazivnike, dobit ćemo 30 kroz 30, odnosno jedno cijelo. U B primjeru ili skratimo 5 i 5, ili pomnožimo brojnike minus 1 i minus 5, nazivnik 5 prepišemo i opet ćemo dobiti jedno cijelo. U C zadatku ćemo najprije mješoviti broj iskazati kao razlomak, pa ćemo imati umnožak 4 trećine puta 3 četvrtine. Ako pomnožimo brojnike i nazivnike, dobit ćemo 12 kroz 12, odnosno jedno cijelo. U D zadatku ćemo decimalan broj minus 0,3 desetinke najprije zapisati kao razlomak i ako pomnožimo brojnike i nazivnike, dobit ćemo 30 kroz 30, odnosno jedno cijelo. Uočavate da smo u sva četiri slučaja uvijek dobili isti rezultat, to je jedno cijelo. Idemo malo promotriti kakvi su to brojevi koje množimo u ovim primjerima. Recimo, u prvom primjeru imamo 5 šestina i 6 petina. Ako malo bolje pogledate, vidjet ćete da smo drugi razlomak dobili tako da smo zamijenili mjesta brojniku i nazivniku prvom razlomka. U B zadatku imamo isti slučaj. Prvi razlomak je minus 1 petina. Zamijenimo li mjesta brojniku i nazivniku, dobit ćemo minus 5 kroz 1, odnosno minus 5 cijelih. U C slučaju prvi razlomak je 4 trećine, zamijenimo li mjesta brojniku i nazivniku, dobit ćemo razlomak 3 četvrtine. U D zadatku prvi racionalni broj je minus 3 desetnine, zamijenimo mjesta brojniku i nazivniku, dobit ćemo razlomak minus 10 trećina. Dakle, u svim slučajevima uoči da smo dobili isti umnožak, a to je umnožak jedno cijelo. Ovakve parove brojeva mi zovemo recipročni brojevi. Dakle, recipročan znači obrnut i zato kažemo da su razlomci A kroz B i B kroz A međusobno recipročni. Uoči da je umnožak recipročnih brojeva uvijek jednak jedno cijelo. Kako dobiti recipročan broj kad imamo zadan racionalan broj? Pa jednostavno tako da brojimo u brojniku i nazivniku zamijenimo mjesta. Idemo zajedno riješiti i to provježbati u prvom zadatku. Dakle, ovdje imamo tablicu, u prvom stupcu su ponuđeni racionalni brojevi i svakom racionalnom broju treba odrediti njegov recipročan broj. Minus 2 trećine, dakle zamijenimo mjesta brojniku i nazivniku i njemu recipročan broj jest minus 3 polovine. Broj 7, najlakše bi ga zapisali kao razlomak 7 kroz 1, pa je njemu recipročan broj 1 sedmina. Kada imamo decimalan broj, najprije ga iskažemo u obliku razlomka, minus 31 kroz 100, i njemu recipročan broj jest minus 100 kroz 31. Mješoviti broj 3,1 četvrtina, također najprije iskažemo kao razlomak 13 četvrtina, zamijenimo mjesta brojniku i nazivniku i njemu recipročan broj jest 4 trinaestine. Jedno cijelo. Jedno cijelo je poseban broj zato što kad bi ga zapisali kao razlomak, najlakše bi ga zapisali kao 1 kroz 1. Ako zamijenimo mjesta brojniku i nazivniku, opet ćemo zapravo dobiti broj 1. Nulu možemo kao razlomak napisati kao 0 kroz 1, 0 kroz 2, 0 kroz 3, i tako dalje. Međutim, ako bismo ovdje sad zamijenili mjesta brojniku i nazivniku, tada bismo u nazivniku imali nulu, a već smo ranije naučili da nulom ne dijelimo,
tako da nula nema recipročnog broja. Tako što smo vidjeli sad u ovom zadatku, uočili smo da broj 1, a isto vredi za broj minus 1, je sam sebi recipročan, a broj 0 je jedini racionalan broj koji nema svoj recipročni broj. Idemo sada ponoviti kako provodimo dijeljenje prirodnim brojem. Zlatko je donio u školu 2/5 čokolade. Ako podijeli tu čokoladu na 2, 3, 4 i tako dalje, jednaka dijela, koliki dio čokolade će dobiti svaki od njegovih prijatelja? Ovaj problem si možemo prikazati, odnosno ilustrirati na različite načine. Recimo, možemo ilustrirati modelom pravokutnika. Dakle, zamislimo cijelu čokoladu kao pravokutnik. Najprije je bila podijeljena na 5 jednakih dijelova i Zlatko je u školu donio 2 takva dijela, dakle 2/5. Ako 2/5 podijelimo na 2 jednaka dijela, treba uočiti da tom podjelom ćemo zapravo cijelu čokoladu podijeliti na ukupno 10 jednakih dijelova i svaki od prijatelja će dobiti jednu polovinu od onog dijela čokolade koji je Zlatko donio u školu, a to je jedna polovina od 2/5. Tako da će svaki prijatelj dobiti 2/10. Kako to prikazati matematički? Dakle, 2/5 čokolade dijelimo na 2 jednaka dijela. Svaki prijatelj je zapravo dobio jednu polovinu od 2/5, odnosno 2/10. To bismo mogli skratiti sa 2, pa bi to bila 1/5. Ovdje uočavamo da podijeliti brojem 2 isto je kao i pomnožiti brojem 1/2, a to je njemu recipročan broj. Pogledamo sada primjer podjele na 3 jednaka dijela. Imamo znači cijelu čokoladu, najprije smo je podijelili na 5 jednakih dijelova i Zlatko je u školu donio 2/5. Kada je podijelio te 2/5 na 3 jednaka dijela, treba uočiti da je time cijela čokolada podijeljena na 15 jednakih dijelova, pa je svaki prijatelj zapravo dobio 1/3 od 2/5. Znači svaki prijatelj je dobio 2/15 čokolade. Kako ćemo to matematički zapisati? 2/5 dijelimo na 3 jednaka dijela, svaki od trojice prijatelja dobit će 1/3 od 2/5, a to su zapravo 2/15 čokolade. Ovdje vidimo da podijeliti brojem 3 je isto kao i pomnožiti brojem 1/3, a to je broj 3, recipročan broj. Mogli bismo sada dalje nastaviti podjelu. Recimo, kad bismo čokoladu podijelili na 4 jednaka dijela, znači ako bi 2/5 čokolade dijelili na 4 jednaka dijela, svaki prijatelj bi dobio 1/4 od 2/5, a to su zapravo 2/20. Iz ovih primjera smo uočili da razmak dijelimo prirodnim brojem tako da ga pomnožimo s njemu recipročnim brojem. Kad smo dijelili s 3, zapravo smo množili 1/3, kad smo dijelili s 4, množimo s 1/4 i tako dalje. Idemo sada promotriti primjere dijeljenja razlomkom. Pogledajmo sljedeći primjer dijeljenja, recimo 5 cijelih dijelimo 1/2. Ovaj si problem možemo također ilustrirati na različite načine. Ja sam ovdje odabrala model kvadrata. Zamislimo da zapravo imamo da nam svaki kvadrat predstavlja čokoladicu, da imamo 5 čokoladica i da te čokoladice dijelimo na dijelove, odnosno na komade, veličine polovine. Zanima nas koliko ćemo takvih dijelova, odnosno komada, imati. Dakle, ako jednu čokoladicu podijelimo na polovine, imat ćemo 2 takva dijela, a u 5 čokoladica ćemo imati ukupno, dakle, 2, 4, 6, 8, 10 takvih dijelova, odnosno 5 čokoladica ćemo imati 5 puta više dijelova, znači 10 dijelova veličine 1/2. Dakle, podijeliti brojem 1/2 isto je kao i pomnožiti brojem 2, a to je njemu recipročan broj.
Pogledajmo sada primjer podjele na trećine. Sada zamislimo da imamo istih onih 5 čokoladica, ali da ih želimo podijeliti na dijelove veličine 1/3. U jednoj čokoladici imamo 3 takva dijela, a u 5 čokoladici prebrajanjem se možemo uvjeriti imamo 5 puta više takvih dijelova, znači imamo 15 takvih dijelova. I odavde vidimo da podijeliti brojem 1/3 isto je kao i pomnožiti brojem 3, a to je 1/3 recipročan broj. Pogledajmo još jedan primjer podjele na polovine. Ovdje sam odabrala model kruga. Zamislimo krugove kao picu. Dakle, promotrimo sljedeći problem. Imamo pred sobom 1 cijelu i 3/4 pice, odnosno 7/4 pice. I želimo razrezati tu picu na dijelove, odnosno na kriške veličine 1/2. Zanima nas koliko takvih kriški ćemo dobiti. Idemo prebrojiti. Dakle, dobit ćemo 1, 2, 3 i pol takva dijela. Dakle, idemo pokazati kako matematički doći do rezultata 3,5. Dijeljenje 1/2 zapisujemo kao množenje recipročnim brojem 2. Skratimo 2 i 4 i dobit ćemo 7/2, što nam u konačnici u obliku mješovitog broja daje 3,1. Odavde vidimo dakle, da podijeliti brojem 1/2 isto je kao pomnožiti njemu recipročnim brojem, a to je broj 2. Općenito, dijeliti neki broj razlomkom znači množiti taj broj recipročnim razlomkom. Općenito možemo reći da ako dijelimo nekim racionalnim brojem, zapravo ćemo dobiti isti rezultat ako pomnožimo s njemu recipročnim brojem. Idemo to sad uvježbati u nekoliko sljedećih zadataka. Izračunajmo vrijednost sljedećih brojevnih izraza. U A zadatku trebamo 1/2 podijeliti razlomkom 1/6. Dakle, 1/2 prepišemo, a dijeljenje brojem 1/6 pretvaramo u množenje njemu recipročnim brojem, a to je broj 6. Skratimo 6 i 2 sa 2 i u konačnici ćemo dobiti umnožak 3. U B zadatku moramo podijeliti minus 3 brojem 3/2. Dakle, minus 3 prepišemo, a dijeljenje brojem 3/2 pretvaramo u množenje brojem 2/3. Skratimo 3 i 3 i konačni rezultat je minus 2. U C primjeru ćemo decimalan broj minus 2,5 desetinki, to je zapravo minus 2,1/2, pa ćemo se to zapisati kao minus 5/2. Dijeljenje brojem minus 3/2 pretvaramo u množenje njemu recipročnim brojem, znači množenje s minus 2/3. Skratimo 2 i 2 i na kraju ćemo dobiti 5/3, odnosno 1,2/3. U D zadatku samo se moramo sjetiti da mješoviti broj 2,25 je zapravo 12/5. Pa ćemo broj 6 prepisati, a dijeljenje s minus 12/5 ćemo pretvoriti u množenje s minus 5/12. Skratit ćemo 6 i 12 sa 2, odnosno sa 6 ćemo skratiti i na kraju ćemo dobiti minus 5/2, odnosno minus 2,1/2. Dakle, ako znamo množiti racionalne brojeve, onda zapravo odmah znamo i dijeliti racionalne brojeve, jer još jednom podijeliti nekim racionalnim brojem isto je kao i pomnožiti s njemu recipročnim brojem. Pokušajte sada sljedeće količnike izračunati na pamet. Pogledajmo A primjer. Ovdje moramo minus 3/4 podijeliti 1/3, zapravo množimo s 3. Pa ćemo dobiti minus 9/4, odnosno minus 2,1/4. U B zadatku 4/5 dijelimo s 2, obzirom da je 4 dijeljivo s 2, odmah vidimo da su to 2/5, ili zapravo pomnožimo recipročnim brojem, to je 1/2.
Znači moramo izračunati jednu polovinu, 4 petine, to su 4 desetnine. Skraćeno s 2, dobit ćemo rezultat 2 petine. U C zadatku moramo 3 zapravo pomnožiti s minus 2, pa ćemo dobiti rezultat minus 6. U D zadatku minus jednu polovinu množimo brojem minus 6, imamo 2 negativna faktora, pa je to 6 polovina ili 3 cijela. Idemo zajedno riješiti jedan problem, ono zadan kao tekstualni zadatak. Dakle, tiskarski stroj potroši jedno cijelo i jednu polovinu paketa papira za ispis 9 knjiga. Zanima nas koliki dio paketa papira će stroj potrošiti za ispis jedne knjige. Dakle, samo razmisli. Za ispis 9 knjiga će potrošiti 1,1 polovinu paketa, a za ispis jedne knjige zapravo 9 puta manje. Zato moramo mješoviti broj 1,1 polovina podijeliti brojem 9. Prvi broj zapišemo kao razlomak, dijeljenje brojem 9 pretvaramo u množenje njemu recipročnim brojem, dakle 1/9, skratimo i 3 i 9 sa 3 i na kraju ćemo dobiti 1/6. Dakle, odgovor je za ispis jedne knjige stroj će potrošiti 1/6 paketa papira. Ono što je bitno, obzirom da smo sad naučili sve 4 računske operacije s racionalnim brojevima, u prethodnoj video lekciji ste naučili svojstvo množenja racionalnih brojeva i uočili da kao i za zbrajanje, tako i za množenje vrijedi svojstvo komutativnosti i asocijativnosti. Znači, možemo u zbrajanju i množenju mijenjati mjesta brojevima, možemo izdruživati na različite načine, rezultat ćemo dobiti isti. Pokazali smo također u jednoj od prethodnih video lekcija da za oduzimanje ne vrijede ta svojstva, lako bi se uvjerili da niti za dijeljenje ne vrijede ta svojstva. Zato ako u zadatku imamo više računskih operacija, najprije množimo i dijelimo i to po redu, a zatim zbrajamo i oduzimamo po redu, pri čemu ako u zadatku imamo zagrade, onda one uvijek imaju prednost. I prvo računamo vrijednost brojevnog izraza u zagradama. Idemo to uvježbati na nekoliko sljedećih primjera. Treba izračunati vrijednost sljedećeg brojevnog izraza. Dakle, ovdje nemamo zagrada, ali imamo više računskih operacija, imamo različite zapise racionalnih brojeva, pa je najbolje uvijek srediti taj izraz. Dakle, mješoviti broj minus 2,1 polovina ćemo zapisati kao razlomak minus 5 polovina, decimalan broj 1,3 ćemo zapisati kao 13 desetnina i razlomak 2 kroz minus 3 ćemo zapisati u standardnom obliku. Uvijek kad provodimo računske operacije, kad imamo negativan racionalan broj, onda je najbolje minus zapisati u brojniku. Sada kad pogledamo ovaj izraz, imamo dvije računske operacije, dakle oduzimanje i dijeljenje. Rekli smo, najprije provodimo dijeljenje. Zato ćemo prepisati minus 5 polovina i dijeljenje brojem minus 2/3 ćemo pretvoriti u množenje brojem minus 3 polovine. Sada imamo oduzimanje i množenje. Najprije ćemo provesti množenje. Dakle, prepisat ćemo minus 5 polovina. Ovim razlomcima ćemo pomnožiti brojnike i nazivnike. Obzirom da su oba dva negativna, umnožak će biti pozitivan, pa ćemo dobiti plus 39 kroz 20. Svedemo ove razlomke na zajednički nazivnik i konačni rezultat je minus 11/20. U B zadatku, dakle imamo brojevni izraz, minus 13/7 plus 1/7 podijeljeno s 2/5. I pitamo se što prvo treba izračunati u tom brojevnom izrazu. Sigurna sam da ste odmah uočili da je točan drugi odgovor. Dakle, nemoj zaboraviti da ako imamo zbrajanje i dijeljenje, odnosno općenito ako imamo više računskih operacija, najprije provodimo dijeljenje. Pogledaj kako je Tina riješila sljedeći zadatak. Dakle, zadatak je glasio 2,1 podijeljeno s 1/3 i minus 4/3. Tina je najprije u prvom koraku zapisala 2,1 podijeljeno s minus 1, zatim je u drugom koraku zapisala konačni rezultat minus 2 cijela i
jedna trećina. Zanima nas gdje je Tina pogrešila. Je li ona pogrešila u prvom koraku? Da li Tina nije pogrešila u rješavanju ili je pogrešila u drugom koraku? Ako bolje promotrite, vidjet ćete da je ona zapravo pogrešila u prvom koraku. Zašto? Zato što je ona, umjesto da je prvo provela naznačeno dijeljenje, jer dijeljenje provodimo prije zbrajanja i oduzimanja, znači najprije množimo i dijelimo, onda zbrajamo i oduzimamo, ona je zapravo provela ovo oduzimanje. Jedna trećina minus četiri trećine je minus tri trećine, odnosno minus jedan. I tu je pogriješila. U drugom koraku je točno izračunala da je točan ovaj dio brojevnog izraza. Dakle, kada bi 2,1 trećinu podijelili brojem minus 1, dobili bismo rezultat minus 2,1 trećina. To smo naučili u cjelini cijeli brojevi, da ako neki broj podijelimo brojem minus 1, onda ćemo u rezultatu dobiti suprotan broj. Riješimo sada još jedan zadatak. U petom zadatku moramo izračunati vrijednost malo složenijeg brojevnog izraza u kojem imamo zagrade. Međutim, najprije ćemo srediti brojeve u zagradi. Općenito, kada imamo racionalne brojeve različitog zapisa, onda odaberemo onaj koji smatramo da je prikladan. Kod dijeljenja je prikladniji zapis u obliku razlomaka. Dakle, sredimo najprije brojevni izraz u prvoj zagradi. 1,1 polovina zapišemo kao 3 polovine i racionalan broj 8 kroz minus 3 zapišemo u stavljenom obliku, pa je to minus 8 trećina. Sredimo izraz u drugoj zagradi, dakle minus 2 petine i minus 0,2 zapišemo kao 2 desetine. Prisjetimo se da u svim računskim operacijama u standardnom obliku je najbolje zapisati negativan broj tako da zapravo minus stavimo u brojnik i onda je manja mogućnost da ćemo pogriješiti ili zaboraviti taj negativan predznak. Sad ćemo izračunati vrijednost brojevnih izraza u svakoj zagradi. U prvoj zagradi imamo oduzimanje polovina i trećina, pa ćemo svesti na zajednički nazivnik 6. U drugoj zagradi imamo oduzimanje petina i desetina, pa ćemo taj brojevni izraz, odnosno te razlomke, svesti na zajednički nazivnik 10. Sada izračunamo 9 minus 16 je minus 7, prepišemo nazivnik 6, znači minus 7 šestina podijeljeno sa minus 6 desetina. Dijeljenje pretvorimo u množenje recipročnim brojem. Pogledamo da li je moguće što skratiti. Možemo skratiti brojeve 10 i 6 sa 2. I dobit ćemo konačni rezultat, minus 7 puta minus 5 je 35, kroz 6 puta, odnosno kroz 3 puta 6, jer smo prije toga skratili, je 18. I konačni rezultat je 1,17/18. I stigli smo na sam kraj ove video lekcije. Za vježbu na kraju ove lekcije sam pripremila jednu spajalicu. Evo samo da pokažem. Dakle, imate pribadaće, pored svake pribadaće je zadatak i morate pribadaći pridružiti balon s odgovarajućim rješenjem. Nadam se da ćete se zabaviti rješavajući zadatke iz tog listića. A na kraju ove video lekcije ćemo ponuditi i rješenje zadataka iz video lekcije množenje racionalnih brojeva, odnosno rješenje iz ove video lekcije. Dakle, ako skenirate ovaj QR kod ili u web preglednik upišete poveznicu bit.ly kroz otkrime, odnosno bit.ly kroz otkrime, tada će vam se otvoriti rješenje. Međutim, da bi se otvorila poveznica, i ovaj put treba upisati tajnu šifru. Dakle, ako upišete tajnu šifru, onda će vam se otvoriti ova poveznica, a zapravo će vam se otvoriti rješenje zadataka iz prethodne video lekcije i ove video lekcije. Kako do tajne šifre? Ovaj put, da biste dobili tajnu šifru, treba rješenje drugog zadatka iz drugog retka, slistično s prethodne video lekcije, prisjeti se, tamo je bio mozaik, treba pomnožiti s apsolutnom vrijednošću rješenja D zadatka iz
s listića iz ove video lekcije, dakle spajalica. I kada dođete do konačnog rješenja, onda će vam se otvoriti rješenja po baju listića. Nadam se da ćemo se vidjeti u još jednoj od sljedećih video lekcija. Lijep pozdrav!